Tumori kože su najčešći tumori u čovjeka. Mogu biti dobroćudni i zloćudni. Važno je zloćudne tumore kože otkriti u što ranijoj fazi bolesti kako bi liječenje bilo što uspješnije. Zloćudni tumori kože mogu biti građeni od epitelnih stanica, to su karcinomi, ili mogu biti građeni od pigmentnih stanica, melanocita, to su melanomi. Melanom je najzloćudniji tumor kože, javlja se u 4% populacije. Jako je važno otkriti ga na vrijeme u što ranijoj fazi bolesti kako bi se mogao bolje liječiti. Ako se melanom otkrije u uznapredovalom stadiju, dovodi do smrti bolesnika. U ranoj dijagnostici melanoma pomaže nam metoda koju zovemo dermatoskopija i koju radimo u Naftalanu, specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju.